Dobar dan, cijenjeni gledatelji, dobrodošli u emisiju Svijet autosporta. Prvenstveno, htio bih svima poželjeti uspješnu novu 2018. godinu, a isto bih htio poželjeti svom gostu studiju, glavnom tajniku Hrvatskog auto i karting saveza, Zrinko Gregurek. Zrinko, dobar dan. Dobar dan i lijep pozdrav naravno svim gledateljima Kreator TV. 2017. godina je iza nas, kao i svaka do sada, puna izazova. Jedna možda mala ocjena protekle sezone. Pa kao što smo puno puta do sad već spomenuli, kad jedna natjecateljska sezona prođe, nastojimo se uglavnom sjetiti onih lijepih stvari. Moramo iskreno priznati da unatoč velikim financijskim problemima u kojima je ne samo auto i karting sport, nego svi sportovi u Hrvatskoj, moramo reći da imamo zbog čega biti ponosni i čestitati zapravo. Dakle, ne možemo se samo orijentirati na karting ili samo na auto, nego na obje grane. Možda da se počne ovdje ne sa nekakvom kuknjavom ili sa pričanjem kako je bilo teško, jer taj dio nije sporan, teško je već godinama, prije svega u Hrvatskoj zbog gospodarske situacije. Ali ne možemo ne spomenuti da smo imali izuzetne uspjehe u kartingu za početak. Leon Zelenko uspio je na finalu svjetskog kupa osvojiti drugo mjesto u svojoj klasi. Jan Pokos je osvojio prvo mjesto u klasi u CEZ-u, centralnoj evropskoj zoni. Dakle, toj dvojici mladih ljudi, dakle, bez obzira na godine kakve imaju, moramo reći mladi ljudi, jer oni su svojim rezultatima pokazali da godine ne moraju nužno značiti neiskustvo. Uz čestitke njihovim roditeljima trebamo im, dakle, doista čestitati ostvarenim rezultatima, pogotovo znajući da je Jan Pokos imao sreću i zadovoljstvo da mu za prvo mjesto posebno čestita i predsjednik FIE Jean Todt prije svega nekoliko dana u Beču na proglašenju CEZ-a. Dakle, moramo spomenuti jednako tako na međunarodnim uspjesima Martinu Kodriću, koji je, recimo možemo sad sa zadovoljstvom reći i njemu također čestitat, bez obzira na to kako ima strahovitu dobru konkurenciju, uspio se profilirati među prvom trojicom najuspješnijih u kupu, bez obzira da li vozi Lamborghini ili neko drugo vozilo, on se pokazao kao izuzetno, izuzetno dobar vozač i za očekivati je da bude u idućim godinama postigao još nešto bolje. Ako smo spomenuli prvo međunarodne uspjehe, ni izdaleka ne smijemo, naravno, ni na koji način zaboraviti i sve ostale koji su vozili u Hrvatskoj. Naime, nije bilo čak za očekivati na početku 2017. da će 40-ak natjecanja biti realizirani, a zapravo jesu u automobilizmu. Realizirano je i u kartingu jednako tako, sve prijavljena natjecanja su i održana. Za početak ove godine treba čestitati, uglavnom čestitam večeras, jer je početak godine, ne bi bilo zgodno da drugačije pričamo o sezoni 2017. Moramo čestitati i drugim kartingašima koji su se vozili, a posebno odboru za karting sport koji je uspio, na čijem čelu je Ivan Pokos od izborne skupštine prošle godine. Naime, pokazalo se da su uspjeli osigurati 10-ak kartinga najmlađim naraštajima, dakle, potpuno besplatno, ne treba plaćati korištenje, to je osigurao OKS, odnosno Upravni odbor Hrvatskog auto i karting saveza. Mislim da karting škola, koju već dvije godine, čini mi se, ima Zagrebački automobilistički savez, kroz koje je prošlo gotovo 600 kartingaša po osnovnim školama uglavnom, također je jedno vrelo iz kojeg bismo mogli očekivati, zapravo sasvim sigurni smo da će određeni broj djece nastaviti u kartingu, a kasnije u automobilizmu. Tu je i edukacija.
Zadnjih 4-5 godina HAK se profilirao kao lider u centralnoj europskoj zoni općenito upravo u edukativnim procesima. Zahvaljujući HAKS-ovim aplikacijama koje je prepoznala i FIA zadnjih nekoliko godina, FIA, odnosno FIA institut, pa djelomično i FIA fundacija, zadnju godinu dana odlučili su sufinancirati upravo edukaciju za suce, za trenere, kako bi, dakle, ovo što ulažu roditelji, pa mladi vozači, pa kasnije malo manje mladi vozači, svoj sredstava, da bi bilo adekvatno praćeno i od strane stručnih osoba, dakle sudaca i trenera. HAK se u svakom slučaju u zadnjih nekoliko godina pokazao da ono što je regulirano statutom, temeljna djelatnost osmišljavanje sportskih natjecanja, ali jednako tako briga i o sportskoj edukaciji, pa i povećanje sigurnosti na cestama, to je uglavnom za sada, mislim, prema svim pokazateljima, može se čak reći sa sigurnošću, možemo tvrditi da je uspio. No. Znači, u tom edukativnom smislu nekom idemo u korak s Europom, međutim, kad se razmatra financijska moć pojedinog vozača ili kluba, momčadi, tu baš ne stojimo u odnosu na ostale evropske zemlje najbolje. Pa moram priznat, nažalost, da u auto i karting sportovima nije ništa drugačije, barem ne bitno drugačije, nego li u ostalim sportovima. U posljednjih godinu dana, kako sjedim u vijeću Hrvatskog olimpijskog odbora, imao sam ja priliku doći do saznanja i informacija koje mi do prije godinu dana nisu bile dostupne. A to je da, nažalost, u Hrvatskoj sport općenito, dakle ne oktanski sport, ne pojedini sportovi, nego svi, imamo 84 sporta ukupno u okviru Hrvatskog olimpijskog sporta, odbora, svi smo manje više onoliko uspješni ili potentni financijski koliko je snažno gospodarstvo Hrvatske. A to, nažalost, smatramo svi mi koji smo u vijeću, a ne treba biti previše pametan da se vidi da je to tako, nažalost. Moramo priznat da bez veće aktivacije vlade, gospodarstva u cjelini, to jednostavno neće biti dobro. Dakle, malo sam možda sad skrenul sa teme, sa oktanskih sportova i na druge. Hoću reći da oktanski sportovi spadaju u tehničke sportove. Dakle, nije dovoljno biti samo dobro trčat, rano ljegat, rano se ustajat, trenirat. Bez kartinga ili bez automobila, a oni koštaju naravno, ne može se ostvariti rezultate. Tu su dodatno, ne samo kupiti tenisice. Tenisice u automobilu ili kartingu su gume. Treba kupiti natjecateljske gume. Treba osigurati gorivo, mazivo. Dakle, bez odgovarajućeg financijskog suporta to je vrlo teško. Da, naravno, tu je i odlazak na utrke diljem Hrvatske i izvana. Sport, kako smo rekli, sad utvrdili, nekako dođe ko zadnja rupa na svirali, međutim tu je dosta izostanak tog privatnog kapitala. Sponzori jednostavno ne dolaze, nema publike. Ranije smo razgovarali kako je to bilo 80-ih. I to je točno, međutim opet bez drugačijeg postupanja ili odluka vlade Republike Hrvatske prema tom sportu, neće se promijeniti ništa. Zašto? Malo čas je rečeno, evo sad, da nema privatnih sponzora, nema. Naravno, zato jer prema važećim zakonima Republike Hrvatske, novac koji se bi izdvajao za sport, dakle za oktanske sportove, za općenito sve sportove, taj novac je vrlo, vrlo teško knjižiti kao trošak. Treba dozvoliti sponzorima da ulože, treba im to biti priznato kao trošak poslovanja. Ako se smatra da je tu bilo prevara na krivi način u ulaganja koje su neprimjerena, za to postoji porezna uprava, za to postoji policija. Dakle, ne možemo zbog možda tu i tam nekog kukolja jednostavno svo žito spaliti, nema razloga. Da, u novoj godini želimo sve najbolje, ali malo biti realan i reći da je teško da će se nešto značajnije popraviti ove godine.
Pa ne bih htio krenut u, u novu godinu sa takvim crnim mislima. Razgovarali smo o tome što je bilo iza nas. To je točno, sve ovo što sam rekao je točno. Međutim, nadajmo se da će biti nešto malo bolje. Hrvatski auto i karting savez, između ostalog, uz edukaciju, uz masu novih natjecanja koja su prijavljena za 2018. a ima što auto, što karting natjecanja prijavljenih preko 50-ak, očito je da interes postoji. Očito je da ima dovoljno, nikad previše, ali manje više dovoljno natjecatelja, a i zainteresiranih organizatora. Još ako ćemo imati sreću da priča koja se vrti već nekoliko godina u Hrvatskoj o VRC-u, da to bude podržano od strane Vlade Republike Hrvatske, mislim da u tom slučaju bi i ova država, ali naravno i oktanski sportovi pod ingerencijom HAKS-a, izuzetno profitirali. Pa ne samo oktanski sport, vidimo da i publika traži ovoga. Croatia Rallye pokazao se kao jedan uspjeh što se tiče s publike strane, i na Delta Rallye tu uvijek drift se profilira kao jedan novi autosport koji publika zaista traži. To je točno. Međutim, osim sportskog dijela, osim sportskih natjecanja, moramo biti svjesni toga da su oktani u cijelom svijetu veliki cirkus. I svi mi, bez obzira radimo li samo na regionalnom nivou u Hrvatskoj, radimo li u okviru cijele Hrvatske ili diljem, izvan Hrvatske, diljem Europe ili celog svijeta, moramo biti svjesni da smo mi svi skupa samo dio velikog cirkusa. Nijedno sportsko natjecanje uz koje nije publici ponuđeno i malo ili malo više glamura, ako nije ponuđeno još nešto, onda tu nema pravog efekta. Dakle, Formula 1, ako o njoj pričamo, ne traje samo ni sat i pol ili sat i 40 minuta. Formula 1 traje 7 dana. Ljudi onih 6 dana prije početka utrke uživaju, žive, spremni su platiti strahovito puno da bi bili u blizini njihovih heroja ili zamišljenih heroja, da li su svi ti vozači doista ono što mi ili što fanovi misle da jesmo, jesu. To je nevažno. Oni ih takve doživljavaju. Dakle, uz to treba pružiti i malo glamura. Da, eto, o Formuli 1 ćemo više u drugome dijelu. Odmorimo se uz reklamni blok. Evo nas natrag, dragi gledatelji, ako ste se tek sad uključili sa mnom, u studiju je Zrinko Gregurek, glavni tajnik HAKS-a i član FIA. Naravno, malo prije smo se dotaknuli Formule 1. Rekli ste nam, Formula 1 ne traje onih sat i pol, nego 7 dana. Onda možemo reći da sezona traje od 1.1. do 31.12. Pa, Formula 1 je nešto što je vrlo zanimljivo svima, zato jer to je nekakav vrh ledenog brijega. I točno je da se na izvjestan način mnogo naših gledatelja ili oktanskih fanova ili stvarnih znalaca se želi poistovjetiti, vide što se to dešava i iza kulisa onih sat i pol utrke. Slijedom ovog pitanja moramo reći da u Formuli 1, ali i u nekim drugim disciplinama svjetskih prvenstava, dakle svjetsko prvenstvo u rallycrossu, VTCC, VRC, pravog i stvarnog odmora ili pauze nikad nema. O čemu se radi? World Motorsport Council od početka 12. mjeseca, od kad je usvojio praktično pravila za 2018. godinu, ni jedan ozbiljan tim koji se bavi svjetskim prvenstvom nema vremena predaha. Treba odraditi prvo testiranja ne odmah na autodromima. Treba testiranja obaviti u zatvorenim dijelovima tvornice, na zatvorenim dijelovima staza, kamo nema pravo dostupa nitko osim pojedinih najviše rangiranih predstavnika FIA. Nakon toga, u prvom i prvoj polovici drugog mjeseca natjecateljske sezone, u većini disciplina se održavaju sastanci sa timovima, sa principalima, sa vozačima,
da bi već početkom trećeg se krenulo na veliko. Mada moramo naravno spomenuti da i u prvom, drugom mjesecu ima natjecanja. VRC kreće u Monte Carlo, evo sad, kroz desetak dana. Dakle, prave mor sezone u oktanskim sportovima na svjetskom nivou nema. Da, to što ste rekli, timovi su u jeku priprema. Kada su objavljena smjernica za pravila, tehnička pravila 2020. dosta momčadi se bunilo. Vidimo da brzo je ta halabuka gotova i vjerojatno su već prionuli na rad. Kako je bilo tih dana, kada pogotovo nije svejedno kada Ferrari prijeti odlaskom? Pa ovako, prije svega moramo se podsjetiti da je 2017. došlo do, neću reći revolucionarne, ali ogromne promjene u Formuli 1, ako o njoj govorimo. Ne? Formula 1 je bila sinonim za Bernija Ecclestona ili pak Bernie Ecclestone za Formulu 1. Nakon 60 godina, 65, pardon, Bernie je odlučio se povući i Liberty Media je kupila za velike novce Formulu 1, odnosno sustav Formule 1. E sad, imat samo natjecanje bilo koje vrste, bilo to Formula 1 ili autoslalom koji se boduje za prvenstvo, ne znam, regije, bilo koje u Hrvatskoj, nijedno ništa ne znači ako nisu prisutni mediji. E pa sad, Liberty Media je službeno za 2016. ne govorim nikakve tajne, nego je službeno objavljen podatak, napravila promet od 42 milijarde dolara. Dakle, sasvim sigurno spada u, ako nije najveća marketinška tvrtka u svijetu, onda između nekoliko najvećih spada sasvim sigurno. Logično je da ima ogromne resurse i od Formule 1 želi novce koje je uložila vratiti u dogledno vrijeme. Oni su sasvim sigurno daleko više svjesni nego li bilo ko drugi na koji način se kroz marketing može izvući od Formule 1. Dakle, i oni su imali pravo, malo čas smo govorili o tehničkim propisima, o tome da su se timovi, nećemo reći pobunili, ali da su iznosili različita mišljenja. Ali to se i očekuje. To se očekuje. Charlie Whiting je legenda Formule 1. Charlie Whiting je sasvim sigurno osoba koja o Formuli 1, o operativi Formule 1 zna više od bilo koga drugog u svijetu. Na svakoj sjednici World Councila on sjedi s nama, jednako kao i predstavnik Liberty Media, odnosno sad Bernie umjesto Bernija. Dakle, Chess je tu sa nama upravo zato da bi čuo naše mišljenje, mišljenja World Councila, ali da bi on iznio što misli, na koji način bi se i medijima i potencijalnim sponzorima i stvarnim sponzorima moglo ponuditi više, bolje, a da bi se naravno i taj backfit, nekakav povratak onog uloženog novca što prije vratio. No, može li se to odraziti na ostale serije, svjetski rally cross, pa može, može, zato jer u zadnjih 2-3 mjeseca 2017. upravo je razgovarano o svim svjetskim prvenstvima. Stari predsjednik FIA Jean Todt, koji je nakon izborne skupštine u 12. mjesecu u Parizu dobio još jedan mandat od 4 godine, dakle stari i novi predsjednik, ponudio je da se razmisli World Councilu do 3. mjeseca kad imamo sljedeću prvu sjednicu u novom sastavu u Ženevi. Dobili smo materijale za 4 različite discipline, ponude i u 3. mjesecu sasvim sigurno će biti usvojene neke odluke koje se upravo odnose na povećanje prisutnosti u medijima. Sad je još malo prerano da o tome se govori, jer tek kroz 2 mjeseca ćemo usvajati nekakve odluke. Da, naravno, upućeni ste dobro i vi sami ste u 3. mandatu svom, krenuli ste s 3. mandatom u FIA. Točno, u retrospektivi, kako gledate na te godine? Od kad je Jean Todt došao 2009. Dakle, od 2009. do 2013. pa od 13. do 17. To su bila ta prva dva mandata. Jean Todt je predložio svoj tim
i za treći mandat. Dakle, od bivšeg sastava u drugom mandatu bilo nas je 14 izabranih, ostalo je samo 6, novih je 8 izabrano. Jean Todt je ponudio Generalnoj skupštini početkom 12. još 8 svojih ljudi koje će svake godine ili zamijeniti ili potvrditi, ali on kao predsjednik. Dakle, oni, njima mandat praktično traje 12 mjeseci, može im trajati sve 4 godine, vrlo često je tako, ne? Ali za njih 8 oni su po pravu u World Councilu. Posla ima, kako ste sami rekli, sad ste došli iz Beča direktno u studio i već ste u trećem mjesecu, rally naravno počne Monte Carlo, a već ste u trećem mjesecu, kreće sezona, Australija. Da, u Beču je zadnjih pa 25 godina već CES. Centralnoevropska zona, sjedište, odnosno sekretarijat CES-a je bio u Beču do 31.12. Od ove godine, od 1.1. selimo, odnosno evo danas je i fizički preseljen, sekretarijat, odnosno tajništvo CES-a u Prag. Iduće 4 godine, koliko još praktično traje i moj mandat i u FIA i u World Councilu, ali i trenutno kao predsjednika CES-a, bit će u Pragu. Dogovorili smo se dakle da neće više biti idući 10, 15 ili 20 godina u jednom gradu, nego iduće 4 godine bi trebalo tajništvo biti u Pragu, bit će u Pragu, a nakon toga ćemo se dogovoriti kamo tajništvo preseliti. Evo za kraj još naravno moramo se dotaknuti onoga što svi željno očekujemo. Iduće godine VRC bi trebao stići u Hrvatsku. Nažalost nije to da se dogodilo, neće se održavati ove godine. Falilo je sponzora ili što je? Pa mislim da nije u potpunosti to pravi odraz stanja. Naime, već 3 godine se gotovo priča o VRC-u u Hrvatskoj. Prije, kad se započelo uopće pričati o tom VRC-u, onda je bilo prilično podsmijeha sa svih strana, ali naravno Hrvatska nije marketinško tržište koje bi bilo dovoljno zanimljivo velikim proizvođačima vozila, općenito toj industriji, i uopće dovesti VRC ovamo treba milijone i milijone kuna dati, odnosno čak i evra. To je bilo sve na dugačkom štapu. Međutim, mora se priznat da najviše zahvaljujući ljudima iz Istre, odnosno autoklubu DT i zadnje godine njihovom partneru autoklubu Cro Dakar Team. Dakle, Daniel Šaškin, Marin Frčko, oni su zadnjih godinu dana iznijeli na svojim leđima financijski pripreme za taj VRC. Što znači pripreme za VRC? Nije dovoljno samo poslati u FIU pismo namjere, reći mi bi časno reći htjeli tu održati nekakav VRC. Da bi se VRC, da bi se svjetsko prvenstvo u reliju odobrilo nekom, u ovom trenutku ima jedno 6 ili 7 potencijalnih organizatora u celom svijetu. Dakle, treba se prvo dokazati kao dobar tehnički realizator, treba dokazati da imamo infrastrukturu, da postoje financije koje mogu pokrivati sve to skupa, ali jedna od najvažnijih stavaka je da vlada stoji za cele te priče. Nisam toliko hrabar da bi sad pričao o financijama, mogućnostima financijskim Hrvatske, ali ću reći samo ovako. Službeni podaci za 2016. Za vrijeme 7 dana odvijanja VRC-a, Portugal je prijavio da je napravio prometa 126 milijuna eura. Između 126 i najmanje su prijavili Skandinavci, Finci su prijavili 48 milijuna eura. Kad se radio biznis plan za Hrvatsku, onda su neovisne institucije, Ekonomski institut hrvatski, 2-3 tvrtke koje se bave time za vladu Republike Hrvatske, dakle neovisno, procijenili da bi u 7 dana
odvijanja VRC-a u Hrvatskoj je trebao biti promet od preko 40 milijuna eura ostvaren. Pri tome, od toga ako računamo da bi 20%, ako ne više, bilo PDV-a, pa to je direktno slijevanje tog novca u državni proračun. Pri tome, za VRC, za relije općenito, nije potrebno graditi dvorane kao za rukomet, nije potrebno graditi bazene, koristi se infrastruktura koja postoji. Koja postoji. Dakle, dalje o tome je nepotrebno razgovarati. Delegacija FIE je bila, službena delegacija FIE je bila u Hrvatskoj. Bili su oduševljeni onim što su tu zatekli. Bili su primljeni na najvišem mogućem nivou. Predsjednik vlade, gospodin Andrej Plenković, je proveo gotovo 2 sata u razgovoru sa čelnicima, sa delegacijom VRC promotorom, direktorom VRC-a, direktorom relija u FIE. I usmeno izjavio pred svim tim ljudima da vlada Republike Hrvatske stoji iza takvog projekta, apsolutno. Međutim, ono što u ovom trenutku svi skupa očekujemo, to je da dobijemo i pisana jamstva, dakle ne usmeno, nego pisana jamstva vlade Republike Hrvatske. Ako to doista dobijemo, ako Hrvatski autokarting savez, odnosno dečki koji stoje, koji su podmetnuli leđa u dosadašnjoj pripremi, ako dobijemo jamstva Republike Hrvatske, u tom slučaju možemo očekivati da bi koncem 2018. se u okviru Croatia Rallya održao VRC kandidat rally, a 2019. i 2020. bi tada bio VRC. Evo, završimo onda i ovu emisiju s najljepšim željama da nam VRC stigne u Hrvatsku. Zrinko, još jednom hvala na gostovanju u studiju. Hvala lijepa na pozivu i naravno pozdrav svim gledateljima Kreator TV-a. Evo, dragi gledatelji, bio je to Zrinko Gregurek, glavni tajnik Hrvatskog auto i karting saveza. Srdačan pozdrav.